Hladan tuš za Mionu, Stanislav joj servirao brutalnu osvetu, veleobrt u eliti, Pantera zadao bivšoj finalni udarac. Miona Jovanović nije ni slutila šta joj bivši dečko priprema. Tokom sinoćnje igre istine lepog miće, ukućani su odgovarali na škakljiva pitanja, a na red je došao novi učesnik elite Stanislav Krofak Pantera, inače bivši dečko Mione Jovanović, koja je sada u vezi sa Nenadom ša Stanislav je pažnju privukao samim ulaskom u realiti, a mnoge ukućanke su bacile oko na njega, iako se on izjasnio i simpatije priznao Maji Marinković. Naglasio je da mu je ona baš po ukusu i da jedino pored nje vidi sebe, a sinoćnim priznanjem dodatno je šokirao sve prisutne, ali i brojnu publiku. On je stavio Maju iznad Mione i priznao da mu je ona mnogo zgodnija od bivše devojke, što je iznenadilo učesnike ove igre, a Jovanovićevoj definitivno neće biti drago kada bude saznala kakvo mišljenje sada njen bivši dečko ima o njoj. Pored Mione, ovo priznanje nije imponovalo ni Slađi Lazić, koja ne krije da bi voljela da uplovi u vezu sa Stanislavom, je Stanislave, da li Maja ispunjava sve kriterijume da uđeš sa njom u vezu? Upitao je Mića. Po izgledu da, ovako je ne poznajem bi ista kao je Stanislav. Ko ti je zgodniji, Maja ili Miona? Upitao je Mića. Maja odgovorio je Stanislav. Slađo, šta kažeš? Upitao je Mića. Neka je ovo rekao. Meni je Maja bolja riba od mene. Ovako treba da izgleda pravi muškarac, meni je on sladak, sviđa mi se bi kazala je slađa Lazić,